U Washingtonu je naš Ivica Puljić. Ivice, zbog čega je svjedočenje doktora Brighta važno? Šta smo zapravo mogli čuti u Kongresu? Pa je ovako, najprije važno zbog toga što već imamo 1.430.000 zaraženih i preko 85.000 umrlih osoba u Americi od koronavirusa. A ovo svjedočanstvo izaziva veliku pozornost i vrlo je važno, jer je riječ o čovjeku koji je prvi kao pripadnik administracije javno upozorio na propuste Trumpove vlade, ali zato što se nastavlja sukob na relaciji znanost-politika. Čuli smo malo prije prilogu Trump-Fauci. To postaje globalni problem, a ne samo američki taj sukob politike i znanosti. Ono što će se možda najviše pamtiti s ovog saslušanja jeste rečenica koju je izgovorio dr. Bright, a koja glasi: bez bolje planiranja 2020. može biti najmračnija zima u novijoj američkoj povijesti. Nastavlja on: za mene je sve postalo alarmantno kada sam saznao da u zalihama nemamo dovoljno testova i zaštitne opreme. Naša zemlja nije pripremljena onako kako je mogla biti. Nismo poduzeli na vrijeme neke ključne korake. Dr. Bright također kaže da je trebalo bolje, jer smo znali da su zalihe nedovoljne. I kaže: u siječnju sam upozoravao, nije poduzeta akcija na planiranju i distribuciji zaštitne opreme. Od mene je traženo iz Bijele kuće da odobrim korištenje hidroksiklorokina za masovnu upotrebu kao tretman na koronavirus. I znamo da je to omiljeni Trumpov tretman koji nikad nije dobio znanstvenu potvrdu. Bio to naš Ivica Puljić, uživo iz Washingtona. Ivice, hvala ti.